Da li vas zanima kako brzo i prirodno povećati imunitet pasa? Na zahtjev prijatelja koji je pronašao psa na ulici koji je bio u jako lošem stanju, proveo sam jedno istraživanje i napravio recenziju proizvoda za jačanje imuniteta koji brzo postaje sve više popularan kod nas, ali i u svijetu. Koji je to proizvod? Radi se o proizvodu koji bi trebao snažno poticati prirodnu imunost kod pasa, nema nuspojava i koristi se za sve uzraste. Je li to stvarno tako? Proizvod se naziva AP5 Imuno i služi kao dodatak prehrani. Prije nego krenemo s opisom, ako si novi posjetitelj na kanalu, pozvam te da se pretplatiš i postaneš novi ljubitelj ili ljubiteljica životinja. U redu, zašto se proizvodi AP5 Imuno? Radi se o inovativnom i jedinstvenom brendu kojem je cilj poboljšati imunitet pasa i kao takav preporučuje se u specifičnim slučajevima. AP5 Imuno je namijenjen psima koji su sterilizirani ili kastrirani kao postoperativna zaštita od pada imuniteta, su podložni alergijama, prehladama i infekcijama, imaju slabu kondiciju i nedostatak energije, boluju od kroničnih bolesti, imaju česte upale ušiju i svim psima za bolji imunitet. Dakle, naglasak od ovog proizvoda je na prirodnom poticanju imunosti pasa. Pogledajmo sada rezultate recenzije. Prvo, kakav je sastav AP5 proizvoda? Definitivno najvažnija kategorija čitave recenzije je recenzija sastava AP5 imunoproizvoda jer nam otkriva ima li proizvod štetne ili opasne sastojke za psa, slažiš li se? Sastojci jedne kapsule ovog proizvoda su 270 mg pčelinje peludi, 130 mg propolisa i celulozna kapsula. U nastavku ću detaljnije objasniti svaki sastojak. Kako pčelinja pelud djeluje na zdravlje psa? U svijetu nije nepoznata činjenica kako je pčelinja pelud snažni antioksidans, ima vitamine A, B, C, K i E. Kao takva, pčelinja pelud osnažuje imunitet pasa. Dakle, pčelinja pelud je izuzetno zdrava za pse i doista osnažuje imunitet psa. Kako propolis djeluje na zdravlje psa? U svijetu se propolis koristi u mnogim formulama dodataka prehrani pasa. Zašto? Znanstvena istraživanja pokazuju kako propolis ima antibakterijska, antifugalna i antivirusna svojstva. Kao glavni sastav proizvoda koji se ističe u te svrhe su flavonoidi. Dakle, kada sagledam sve prethodno navedene činjenice, u sastavu AP5 imunoproizvoda ne nalazi se niti jedan opasan sastojak. Također, sastojci koji se nalaze u proizvodu nemaju nikakve nuspojave. Kao zaključak recenzije dao sam ocjenu 10 od 10 za sastav. Drugo, kolika je cijena AP5 proizvoda? Cijena ponajviše ovisi o prodavaču, mjestu nabave te trenutnoj situaciji na tržištu, tako da cijene koje ja navodim ne moraju nužno biti najtočnije. Cijene AP5 imunoproizvoda su za pakiranje od 60 kapsula 200 kuna i za pakiranje od 120 kapsula 360 kuna. Uz prethodno navedene cijene valja napomenuti kako AP5 daje pogodnosti besplatne dostave i garanciju povrata novca u punom iznosu od 30 dana. Dakle, AP5 proizvođači su toliko uvjereni u kvalitetu svojeg proizvoda da nude svim svojim korisnicima ove pogodnosti. Koliko dođu ostali slični brendovi? U našim krajevima nisam pronašao niti jedan proizvod koji se temelji na 100% prirodnim sastojcima pčelinje peludi i propolisa s kojima bih mogao usporediti cijenu. U svijetu postoji jedan sličan brend, The Best Immunity Duck Supplement. Ipak cijena mu je s doslovom 400 kuna za 60 tableta, što je duplo skuplje od AP5 imunoproizvoda. Kao zaključak, mogu reći da AP5 imuno cijenovno nema konkurenciju na našim prostorima. Kao takvom proizvodu dao sam ocjenu 10 od 10 za cijenu. I treće, kako se proizvodi AP5 imuno? Kako bi se uvjerio u kvalitetu proizvodnje ovog proizvoda, kontaktirao sam proizvođača, što on kaže? Proizvođač mi je odgovorio kako su prvo proizvodili proizvode za ljude, te su kasnije napravili dodatke prehrani za pse, tako da im je narativ da su proizvodi prvo testirani na ljudima. Također, rekao mi je da inzistiraju na 100% prirodnim sastojcima bez kemijske obrade i bez nuspojava, a kvaliteta je dodatno potvrđena od strane Instituta Ruđer Bošković u Zagrebu. Zvuči dobro, zar ne? Ipak, kao i uvijek, dodatno sam pogledao što kažu recenzije i ocjene kupaca za proizvod. Ocjena kupaca 5 od 5, recenzije 4,5 od 5. Dakle, radi se o vrlo visokim ocjenama za proizvod. Kao takvom, dao sam ocjenu 10 od 10 za proizvodnju. Da li je ovaj proizvod zdrav za psa? Uvidom u sastojke, proizvodnju, cijenu, ocjene kupaca i sve ostale pojedinosti o AP5 imuno dodatku prehrani pasa, mogu reći da se radi o izuzetno kvalitetnom i zdravom proizvodu.
Naime, proizvodi se sa 100% prirodnim sastojcima bez kemijske obrade, za dugoročnu konzumaciju bez odgode uzimanja, bez nuspojava za psa i za sve uzraste pasa. Dakle, ako imate psa koji iz bilo kojeg razloga ima slab imunitet, svakako razmislite o korištenju ovog dodatka prehrani. Ja sam testiranje brenda proveo u 3 kategorije i za svaku mu dodijelio konačnu ocjenu, sastav, cijena i proizvodnja, te je u svim tim kategorijama dobio ocjenu 10 od 10. API 5 Imuno je prema dostupnim informacijama izuzetno kvalitetan proizvod na koji nema zamjerka. Radi se o inovativnom proizvodu kojemu popularnost brzo raste u našim krajevima i svijetu, a vidjeli ste i zašto. Ako ti znaš za još neke dodatke prehrani, druge načine kako povećati imunitet pasa, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa i pomogni meni, mojim prijateljima i svim ostalim ljubiteljima životinja. I na kraju, ako ti se video svidio, pozvam te da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljice životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 stvari koje su štetne za psa, što psi mrze, obožavaju i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!